Van sigurno ste svi proživjeli bar nekakav prekid u životu i ono najgore poslije prekida, mislim da se svi možemo složiti oko toga, najgora stvar je taman nakon prekida. Jer te sve podsjeća na tu osobu, sve. Ako ti odeš van, tam si bio s njim ili s njom. Znaš, ako neko nešto kaže, to su ona i on znali reći. Znaš, čuješ pjesmu, to je bila naša pjesma. U mom slučaju, ja ne mogu otići na WC kad spada. Znaš, jel ako stisnem onaj sapun prejako pa mi pošpe... Jednostavno... Sve te pacijenti, znaš, kao...